Twitteru, evo, što očekujete, mislim, što će se dogoditi ukoliko se danas ne postigne nekakav dogovor? Jer vi smatrate da je ugrožena nacionalna sigurnost? Pa ja smatram da je nacionalna sigurnost ugrožena sa jako puno stvari koje premijer radi, pa i u ovim situacijama u energetskom sektoru, ali ovo je posebno opasna situacija iz razloga što zapravo je cijela Europa se nalazi zapravo vrlo blizu, a posebno i Hrvatska, ratnog područja. Svjesni smo dakle globalnog okruženja u kojem jesmo, svjesni smo ono posljedica po nacionalnu sigurnost i da u tom trenutku mi nemamo čelnika vojno-sigurnosno-obavještajne agencije, apsolutno je nedopustivo. I danas, da, po meni, oni su trebali se sjest, dogovoriti o imenu, imenovati ravnatelja vojno-sigurnosno-obavještajne agencije, nikakvi koordinatori privremeni, zamjenici, VD-i ne dolaze u obzir. To kod sigurnosno-obavještajnih agencija nije opcija. Dakle, mi moramo imati čelnika vojno-sigurnosno-obavještajne. I meni, ja moram reći da je, pokazuje svu narav vlasti, ona rečenica Plenkovićeva, gdje on kaže da će se on ići možda dogovarati sa predsjednikom oko ravnatelja vojno-sigurnosno-obavještajne agencije, ako mu se predsjednik ispriča. Pa pazite, a jel smo mi, pa šta je ovo? Pa li to plac? Pa pregovaramo oko toga hoće li on ispuniti svoju ustavnu zadaću. On ispunjenje osnovnih ustavnih zadaća u ovakvom sigurnosnom okruženju kakvom jesmo, uvjetuje svojim egom. Pa šta je to? Pa takvi ljudi po meni zaista ne smiju biti nikada više niti na jednoj poziciji. Smatrate da je cijela situacija isključiva njegova krivnja? U ovom slučaju zaista smatram da je njegova odgovornost iz razloga što je dobio jasan poziv. Nije trebalo zapravo do poziva niti doći. Ja mislim da su to se moglo riješiti i van javnosti između takozvana dva brda, trebali su sjesti, dogovoriti se i doviđenja. To je apsolutno neodgovorno prema građanima Hrvatske i prema pitanju uopće sigurnosti u Hrvatskoj da je do ove situacije došlo, ali do nje nije došlo slučajno. Da se i to ne bi... Nije Plenković zaboravio da mora ravnatelja PSOE imenovati. Nego se evidentno situacija vodila ka kritičnoj točci u kojoj će on moći izvest neki salto mortale sa time da zapravo izbjegne dogovor i izbjegne mehanizam kočnica i ravnoteža, sam postavi nekoga ko će biti na čelu vojno-sigurnosno-obavještajne i ima ga pod kontrolom. To sve nije bilo slučajno. Ali